Brate i sestro, što ti je ostalo u glavi, što ti je ostalo u srcu nakon tog malo podužeg čitanja, opisa Kristove muke i patnje? Da li bar jedna rečenica ostala ti u srcu? Ja ne želim da ti mi sad to sve pripričaš, da mi vratiš ono što si čuo, da nekako s velikim ushićenjem govoriš o tome, nego jednu rečenicu. Želim da zapamtiš jednu rečenicu koja će preoblikovati tvoj život. Čovjek je u raju napravio najveću glupost. Poslušao je zmiju. Čovjek u raju bio na sigurnom. Znaš, kao dijete kod roditelja, kao kod majke, kao kod ojca. To je bilo sigurno mjesto, to je bilo toplo, to je bilo fino, to je bilo svega u izobilju, svega. Ali čovjek je poslušao zmiju, poslušao je sotonski nagovor i odabrao grijeh. Zato morao je izaći na nesigurno. Morao je izaći tu gdje je hlad. Morao je izaći tu gdje je golotinja. Morao je izaći tu izvan gdje se događa grijeh. Jer je odbacio Boga. Odbacio je toplinu. Odbacio je svetost. Naš naraštaj. Naraštaj prije nas. Naraštaj poslije nas. Svi smo sagriješili u prvom čovjeku. I svi trebamo Božje milosrđe. I do danas, braćo i sestre, osjećamo posljedice tog prvog grijeha. Pogledajte svoje živote. Pogledajte to što se događa vama. To su posljedice istočnog grijeha. I našeg grijeha, naravno. Adam i Eva, prvi roditelji, oni su morali napustiti vrt. Izašli su na nesigurnost i tu gdje je hladno, tu gdje je zima. Zato kaže da je Bog, knjiga Postanka kaže da je Bog ih je obukao u krzno kako bi njima bilo toplo i kako ne bi se više njima vidjela golotinja. I predaja kaže da to krzno je zmijsko krzno. To je to krzno u kojem je zmija iskušavala Adama i Evu. Od tog trenutka prvi ljudi počeli se gušiti. Počeli jedan u drugoga bacati kamenom. Ne kamenom samo onim fizičkom materijom, kamenom, nego i na duhovni način. I to još uvijek tako traje. I još uvijek jedan u drugoga baca nevidljivo kamenje. I svi to osjetimo, svako od nas. Cvjetnicom u crkvi, današnjom nedjeljom, započinje veliki tjedan u kojem Krist čini sve novo i vraća raspršenu djecu u očevu kuću. I na tebi, brate i sestro, ući u tu kuću ili ne, ili ostati negdje tamo u polju. I Otac te nagovara, dolazi i tumači, kao što kaže Luka u 15. poglavlju svoga evanđelja, uđi, sve je pripravljeno, uđi na gozbu, a ti kažeš, meni se ne da. Ja imam svoj život, o samo da znaš kako mi je teško. De, uđi na gozbu, raduj se, da se zabavimo, da se proveselimo zajedno. Ne. Braći i sestre, Isus na križu pobjeđuje smrt, pobjeđuje Sotonu i On svlači s nas tu, to krzno, zmijsko krzno u koje smo se obukli nakon prvog grijeha. I još više nešto o tome. Isus Krist po svom otkupljenju, po svojoj žrtvi koju je darovao za tebe, brate i sestro, da te otkupi iz grijeha, Isus Krist preuzima danas na sebe svaki kamen,
koji leti, koji je usmjeren ka tebi. Svaki kamen koji ti ne vidiš, svaki kamen koji ti osjećaš, koji netko je ispustio prema tebi. Piše samo u Lukinom evanđelju, samo jedan jedincati redak, Luka 22:41. Piše da se Isus odmakao od svojih učenika, apostola, toliko koliko se mogao dobaciti kamen. Brate i sestro, ja želim da ti to shvatiš. Isus nije otišao daleko od tebe. On je tu i brani te i štiti. Kako bi nijedan kamen nije pao na tebe. Nijedan. Želiš li ostati s njim u zajedništvu? Želiš li ostati na sigurnom u njegovom zagrljaju, u zagrljaju Oca koji je pun milosrđa? Ili imaš svoj put? Imaš svoj svjetonazor? Braćo i sestre, ja dok sam čitao zajedno sa čitačima današnje evanđelje, opis muke Gospodnje, moj pogled je danas, iako to nisam stavio u ovu propovijed, ali zapao je na onom maču. Zašto mač? Zbog čega mač? Zbog toga da se boriš. I to je poseban mač. To je duhovni mač. To je Božja riječ. To je Euharistija. Jeste čuli što je Isus rekao malo prije? Ja sam vruće čeznao blagovati Pasku s vama. Ja sam vruće čeznao blagovati ovu Euharistiju s vama. Ja sam čeznao biti sada s tobom. Možda sada gledaš na sat i pitaš se kad će završiti ova sveta misa. Dugo je trajala i trajalo evanđelje, čitanje. Sad još svećenik nešto govori. Uzmi u ruke mač koji ti Bog pruža. Uzmi mač i bori se, jer to je duhovna bitka. I ako si odlučio krenuti za Kristom, nemoj odustajati od toga. Nemoj. Mi ljudi često smo proračunati. Proračunati smo. Evo sad ću se ispovjedit, pa onda Uskrs, tako da neću pogriješiti baš previše između. Nedelja, super. To je to. Brate i sestro, ja te pozivam, kreni za Kristom. Kreni za Kristom kao što On tebe poziva. On je tu. Toliko daleko koliko kamen se može dobaciti. To znači da te brani i preuzima svaki kamen na sebe. Amen.